Želim se osjećati ko žena. Šta? Ma ne želim biti žena, nek se želim osjećati ko žena. I dalje ne kužim kako bi to trebalo zvučati ispravno. Pa znaš ono kad žene ulaze u auto i onda im mi otvaramo vrata da budemo džentlmeni. To se još radi. Pa kao, da, ali ono. Kuš, mene zanima taj osjećaj kad ti neko otvori vrata da ti uđeš u auto. Pa sad kad kažeš, nikad mi niko nije otvorio vrata da uđe. To uopće može tako ući. Pa ne znam. Ćemo probati. Pa ne znam, stari, šta ako mi se svidi? Misliš što ako ti se svidi, osjećati se kao žena? Da. Ma gle, ako nam bude preći, sam ćemo reći no homo i to je to, ono, nemaš briga. Pa da, brate, imaš pravo. Aj samo obučem jaknu i idemo. A, ne. Šta? Ja ću ti obući jaknu. I? Kako je osjećaj? Ne znam, onak, lijep. Predobro. Aj, idemo. A, ne. Čekaj. Izvoli. Ne, inzistiram. Ma nema tu inzistiranja. Kužiš, djevojke nikad ne inzistiraju. Po zakonu prirode ti imaš prednost. Okej, trenutak istine. Gdje trebam stati uopće? Jel trebam kao manijakalno krenuti otvarat vrata iako su kao zaključana ili... Ti sam stani ovako tu sa strane i čekaj. Evo, izvoli. I? Kako si se osjećao? Stari moj, osjećao sam se viđen. Kao da me neko cijeni. Kao da me neko i treba cijeniti jer sam vrijedan te pažnje i ljubavi. Aha. Idemo se sad zamijeniti, budeš ti meni otvorio vrata. Ne, Mogu. neću. Gladan sam. Idemo prvo nešto pojesti pa ćemo onda. Aj, okej, šta ti se jede? Ne znam. Ajme, šta smo napravili? Ti smisliš šta ćemo jesti. Sad kad bolje razmislim, kaj je zadnji put da si ti meni kupio cvijeće? Što zadnji put kad ti kupio cvijeće, nikad ti nisam kupio cvijeće. Izašao bih iz auta ovog trena da si znam sam otvorit vrata. Pa daj stari, smiri se, šta se ljutiš? Imala je moja mama pravo u vezi tebe. Što pričaš ti? Pa ja ni ne znam kako se tvoja mama zove. Nisu si nikad to u tih 15 godina prijateljstva ni rekli. Kak im se mame zovu? Da si htio znat, saznao bi.